Ko je najveći egomanijak u timu? Da. Evo, ja bih osobno rekla Domagoj. Mislim, u pravu si. Od nas svih možda se ja ističe najviše, ali to ne znači da ja se mičem da ne dam za tim. Domagoj, imaš odgovor na to? Ne, to je njeno mišljenje. Trudim se suzbijati to i raditi kao tim. Ti se uopće ne trudiš raditi kao tim. Kako? Ja radim ovo 30 godina. Znam kako izgleda tim. I znam kako se neko trudi da radi kao tim. Ti ne. Bavim se ovim dugo i uvijek sam bio tu i za svoj tim i za bilo koji da sam dio tima. Ali sad šef Gretić ima svoje mišljenje. Gledajte novu epizodu 24 sata prije prikazivanja na televiziji. Voja.